A mislim da je sve to što se dešavalo i sav taj oblik brige u kojem sam ja odrastao doveo meni do ovog momenta do kojeg, u kojem sam sada trenuo. Ti misliš da je odrastanje u SOS selu uzrok što si ti danas takav kakav jesi? Da, 100%. Nevjerovatno. Pa drugačiji oblik brige, drugačiji život sam imao od početka, tako da to me nekako formilo kao mlad osoba, kao čovjeka da sazrijem mnogo prije nego što su moja generacija. A, vjerovatno, mislim, možda bi se desilo ovo isto sve, ali nekad možda u 5 godina poslije. S obzirom da sam ja uvijek imao u svojoj glavi da ću ja napraviti nešto posebno, nešto drugačije od ostalih. Uvijek sam se nekako pokušavao, čime god da se bojim da napravim neke drugačije rezultate, nešto novo, nešto svoje, nešto što će ispuniti mene i neke moje cilje.